Gledajte, u jednom dijelu smo zadovoljni, a stvarno ministar Butković je bio razgovorljiv i probao nam objasniti sve i neke probleme. Ovaj dio što se tiče kao službena osoba vozač, on je to podržao i rekao da će zajedno s nama ministarstvo uprave, pogotovo ministru Bošnjakoviću, dati prijedlog da zajedno razgovaramo i podržava taj prijedlog i kaže da će nam pomoći u svemu tome da vozač dobi status službene osobe. Nama će značiti rezultati ovih sastanaka koji su bili dogovoreni već u, mislim da u četvrtak se trebaju sastati predstavnici koji smo mi izabrali sa, u ministarstvu, dakle sa ljudima koji će određivati o tim stvarima. Ti rezultati, ti sastanaka će odlučiti ovo da li ćemo mi povući odluku ili ne, ona i dalje stoji i 9. je zaista štrajk ukoliko ne bude vidljivi pomaka. Ovo je sve na bazi priča, razgovora, dogovora da se uđe u srž problematike, no međutim ništa konkretno nije doneseno. Mi kao predsjednik smo vrlo nezadovoljni sa situacijom u kojoj se nalazimo. Znači, mi smo na neki način svjesno gubimo novce, održavamo linije koje nam ne trebaju. Znači, nama ne treba linija u kojoj mi gubimo novce. I ako se neće ništa poduzeti, doći do masovnog zatvaranja linije i to je to. Znači, ako država nema novaca, neka kaže da se to ne može održavati, linije će se zatvarati. Ja još uvijek mislim da to nije tako, da postoji, mislim, rekao sam ministru nekoliko primjera nerentabilno, odnosno ja bih rekao neracionalno trošenja sredstava, znači sigurno postoji prostor već i u sadašnjim sredstvama da se bolje nešto riješi. Ali za to treba napustiti model kakav sada imamo. Znači, vi imate situaciju koja ako neko vozi samo srednje škole, on će imati, od države su financiran njihove karte i on će svoju računicu naći. A drugi prijevoznik koji recimo isti broj srednjoškolaca, ali vozi cijeli dan i subotom i nedjeljom, naravno radi i 3 puta i 4 puta više kilometara, on ne rentabilan. I sada ispada da taj prijevoznik bi također trebao napraviti isti model, ukinuti subotom i nedjeljom, ukinuti, voziti samo srednje škole i to je ono što će na kraju možda i opstati. Znači, ako ćemo tako razmišljati.